Sve dok se ne utvrdi jasna granica na moru između Bosne i Hercegovine i Hrvatske, neće biti gradnje Pelješkog mosta, stav je to i Europske unije. Neophodno je spor oko izgradnje ovog mosta riješiti diplomatskim putem, dakle direktnim pregovorima između zvaničnog Sarajeva i zvaničnog Zagreba na najvišem državnom nivou. Interes je Hrvatske možda da teritorijalno što bolje poveže svoje državno područje. To može biti interes Europske unije sa druge strane, u smislu da njezina punopravna država članica što bolje nadzire i kontrolira svoj državni prostor, pa da se ostvari bolji nadzor nad teritorijem Europske unije. Međutim, to nikako ne treba štetiti interesima susjedne Bosne i Hercegovine, ne treba se time štetiti interesima Bosne i Hercegovine, odnosno ne treba Hrvatska raditi ništa na štetu, odnosno povređujući opće međunarodno pravo, a posebno međunarodno pravo mora. Činjenica je da hrvatski političari ne spore pristup BiH otvorenom moru, dok političari iz BiH ne spore izgradnju mosta na teritoriji Hrvatske. Cijelo vrijeme raspravljamo o tehničkim problemima. Da li može brod proći, da li će kliznuti, da li neće, da li tako dalje. Međutim, nikad, ja se bavim investicijama 36 godina, nikad tehnički aspekt nije bio ispred pravnog aspekta. Pravni aspekt je prvi i nulti koji se mora riješiti kod svake investicije. Sa druge strane, alternativa mostu je, tvrdi struka, dvocjevni tunel sa svom opremom, koji bi prema proračunu poznatog hrvatskog graditelja mostova Jure Radića koštao oko 100 milijuna maraka. To je manje 6 puta troškova nego što je most na kritičnom mjestu. I treba znati, most na kritičnom mjestu je vrlo opasan. Da bi se ovaj problem riješio što prije, neophodno je, ističe struka, da obje zemlje iskažu poštovanje i uvažavanje kako bi se pronašlo rješenje koje je u obostranom interesu. Stoga ističu, ukoliko je izgradnje Pelješkog mosta unutrašnja stvar Hrvatske, kako to ističu u ovoj zemlji, i Bosna i Hercegovina mora naglasiti da je pristup otvorenom moru njena unutrašnja stvar.